Procesijom ulicama grada Trogira i svečanom svetom misom u Trogirskoj katedrali koju je predvodio don Ivan Čubelić, generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije, obilježen je blagdan Trogirskog zaštitnika svetog Ivana Trogirskog i dan grada Trogira. Po završetku svete mise, a povodom obilježavanja dana grada, održana je prigodna svečanost spuštanja u probni rad kanalizacijskog podsustava Trogir-Kopno. Danas ćemo u biti obilježiti puštanje u probni rad dviju crpnih stanica koje su na području grada Trogira. To su crpne stanice Brigi i Soline se zovu. Ali u biti te dvije crpne stanice su okosnica cijelog kanalizacijskog sustava grada Trogira i sa njihovim puštanjem u probni rad će praktički prva otpadna voda sa strane grada Trogira doći ovdje na uređaj za pročišćavanje. Jer do sada mi vodimo rad ovog uređaja za pročišćavanje sa otpadnim vodama sa strane Kaštela, gdje sustav ima 10 čak crpnih stanica i preko 30 km cijevovoda. I kroz tim otpadnim vodama se provodi pokusni rad, jer zakon kaže prije uporabne prvo pokusni rad se mora provesti. A danas praktički prve otpadne vode sa područja Trogira dolaze. To je, mislim, velika stvar za grad Trogir. Grad Trogir danas ima kanalizacijski sustav koji je ovako kaotično kroz dugi niz godina građen, koji svi ti ispusti, svi ti ogranci kanalizacije završavaju praktički direktno u obalno more. Doslovno iz obalnog zida izlazi kanalizacija na jedno 20-ak mjesta. Ovo je samo dio ukupnog kanalizacijskog sustava, čijim će završetkom grad Trogir napokon dobiti sve pretpostavke za daljnji gospodarski razvoj. Kompletan infrastrukturni sustav, a osobito ovaj, jako puno znači svima onima koji se žele baviti ne samo turizmom, nego i gospodarstvom. Eto, kogod dođe, znate, u našu zemlju, kogod kontaktira sa nama kao gradom Trogirom, svima je interesantan čisti zrak, čista voda i sustav koji funkcionira, koji ne zagađuje, a koji je osnova za nekakvu čistu turističku industriju. Što bi to bilo za nas? Pa naravno, luke nautičkog turizma, ako bude sreće i ako razumiju svi ono što bude moglo, dakle na ovom području niže dole gdje je sada evo, neiskorišteno područje vojarne, dakle luka za snabdjevanje za kruzere, za nekih 1000 radnih mjesta, ali evo koliko imam informaciju, o tome se razmišlja, to mora biti državni projekt, ali je na području grada, to je nama svima skupa važno, ali cijelom bazenu i Splitu i Kaštelima i Trogiru. Čestitke Trogiranima poželjevšim što uspješniju gospodarsku budućnost uputio je splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader. Ovo je najbolji poklon za dan grada, a posebno kad se radi o ovako značajnom objektu kakav je odvodnja, odvodni sustav, onda je to posebno čestitka i posebno slavlje. Jer je evo, sama ta činjenica da nije bilo kanalizacije najbolje govori o tom kakvom je stanju sve to skupa bilo, odnosno koliko je važan ovaj dan. Obilježavanje Dana grada Trogira zaokruženo je svečanom sjednicom Gradskog vijeća u Kuli Kamerlengo. Tom su prigodom zaslužnim građanima dodijeljene nagrade grada za 2012. godinu, te je potpisan memorandum o suradnji u sklopu Europske konfederacije.